Evo, slušamo obećanja već dugi niz godina da će se realizirati nogometno igralište, međutim jedino što se realiziralo dokumentacija, neka i ta obećanja ostaju, a za djecu koje je potrebno 200 djece koja trenira nije, znači niti se promijenilo travnjak, kad bi imali umjetnu travu, oni bi imali uvjete kroz cijelu godinu da mogu trenirati. A sada je situacija da čim je malo kiše da ne može se izaći na teren jer je to se pretvara u jednu veliku loku i kriteriji za drugu ligu teško su ispunjivi za sada, mada se pojavljuju i neki zainteresirani investitori, ali treba pričekati, znači trebalo bi po fazama krenuti na prvo djece ispuniti taj dio da imaju prave uvjete za treniranje, a onda poslije vidjeti kad se investitor najava je da će biti to LRH, ali vidjet ćemo. Za prvu fazu, znači naša koalicija se bazira na ideji da se prvo nogometno igralište rekonstruira u fazama, a to je, kao što je spomenuto, da se postavi umjetna trava da 200 djece može komotno trenirati na našem terenu. Za tu prvu fazu bilo je potrebno oko 7 milijuna kuna, s time da HNS inače sufinancira postavljanje umjetnih trava, odnosno igrališta preko UEFA i preko europskih fondova, tako da tih 7 milijuna kuna ne bi koštalo grad već 5 milijuna kuna. Nadalje, želio bih se referirati isto na probleme sporta u Opatiji, gdje adekvatni prostorni uvjeti ne postoje niti za druge sportove, bez obzira što se izgradila nova dvorana u Opatiji, tako da bi zaista trebalo još u gradu Opatiji osigurati neki zatvoreni prostor, da li je to osposobljavanje doma Liburne u Voloskom, znači za ove manje sportove tipo stolni tenis, speed badminton ili neki spot dvoranski koji trenutno u opatijskoj dvorani nema termina za svih njih i onda moraju jako, znači, kasno na večer trenirati. Još jedan problem što muči opatijske sportaše, a to je to su naknade trenerima koji zaista svoju volju, znanje, trud, vrijeme ulažu u razvoj naših najmlađih sportaša, a oni su kao prvo neadekvatno plaćani su po nama na neki netransparentni način iz nekih članarina i naša ideja je da grad može sigurno iz svog budžeta preko sportskog saveza ili kroz ili baš na kao grad sufinancirati dio tih naknada trenerima da mogu još biti motivirani i još više ulagati svoje vrijeme i to znanje, što smo rekli, da naši mladi ljudi se mogu na zdrav način razvijati, da ih maknemo od današnje sve prisutne tehnologije. Meni osobno, evo, kad gledam ovaj teren, ja 35 godina već igram nogomet, ponikao sam u ovom klubu i meni bi zaista bila želja da se nešto na ovom terenu promijeni, jer kada gledam, jedno što su 35 godina promijenilo je to da se postavili ovi reflektori koji nisu adekvatni, jer viši reflektori zahtijevaju građevinsku dozvolu i oni su bili postavljeni na inicijativu i trošak kluba i to je sve što je napravljeno. Ja se nadam da ću, evo, kroz neko kraće vrijeme doživjeti da se ovaj stadion zaista postane ono onaka kakav Opatija zaslužuje s obzirom na drugu ligu koja, evo, konačno igra, i ako Bog da, igrat će Opatija i prvu ligu, mada ne na ovom stadionu jer ovdje prostorno ne može zadovoljavati kriterije, ali za poklon nogometnom klubu, za kao najstarijem klubu u Hrvatskoj, bilo bi zaista lijepo da dobije adekvatne tribine, da dobije uvjete za djecu i na kraju krajeva da se uz jednog partnera naprave adekvatni uvjeti što se tiče parking mjesta, što bi poboljšalo i uvjete, opće uvjete parkiranja u Opatiji i gdje bi se zaista moglo napraviti jedan kompleks kakav turističko mjesto kao Opatija i zaslužuje.